sam jutros negdje na portalima pročitao da je riječ o svinjskoj gripi, međutim to nije točno. Dakle, riječ je o običnoj sezonskoj gripi u mlade 27-godišnje bolesnice koja je dobro kliničkog stanja. Kod nje je dakle potvrđena pojava i gripe i korone istovremeno, ono što neki nazivaju florona, je već u Hrvatskoj. Kada je riječ nadalje o vijestima koje možda nisu najbolje, iako ne mora na kraju tako i završiti, je opisivanje novog soja, što su napravili francuski znanstvenici u okolici Marseja. Riječ je o novoj mutaciji, takozvanoj B1.642, koja ima 46 mutacija i zabilježena je u vezi sa ulaskom određene osobe iz Kameruna, gdje dominira varijanta kao i u Kongu. Za sada Svjetska zdravstvena ne pridaje veće značaj ovoj novoj varijanti, međutim, to je dokaz koliko moramo biti oprezni, to je dokaz da moramo aktivno svi skupa i mi ovdje i čitava nacija participirati u onom što možemo napraviti da bi spriječili širenje epidemije, da bi spriječili širenje, odnosno nastanak novih varijanti.